U sljedećim epizodama serije Daleki grad, Cihana će pogoditi hitac vatrenog oružja u području blizu srca i borit će se za život. Liječnici će učiniti sve što je moguće kako bi mu pomogli, ali teška infekcija proširit će se po njegovom organizmu, čineći situaciju još osjetljivijom. Suočena sa svime time, Elija će donijeti hrabru odluku i pristaće donirati dio organa kako bi spasila Cihana, postajući prava heroina. Nakon što preživi i počne se oporavljati, Cihan će po prvi put reći Aliji da je voli, izazivajući uzbudljiv preokret kakav serija dosad nije vidjela. Odmah ostavite like na videu ako biste željeli da Cihan i Elija zajedno dožive sretan kraj. Sve će početi kada Cihana, nakon što ga je ranio Demir, spase i hitno odvedu u bolnicu. Telefon će iznenada zazvoniti i Sadaka će odmah odgovoriti. Čim čuje očajni glas Kaje s druge strane linije, cijelo će joj tijelo početi drhtati. Halo. Što se dogodilo, sine moj? Upitat će Sadakat uznemirenim glasom. Kaja, ne mogavši sakriti očaj, odmah će odgovoriti. I mama, Cihana je upucao Demir, u bolnici je. Sadaka će postati nemirna. Što? I upitat će ispuštajući telefon iz ruku. Oči će joj se ispuniti suzama. Vid će joj se zamutiti i past će na tlo potpuno dezorijentirana. Mama, i viknut će Kaje kroz telefon, dok će jedna od prisutnih osoba dotrčati da joj pomogne. Što se dogodilo? Reci mi, upitat će Narek lečeći pokraj majke. Sadaka će polako otvoriti oči, lice će joj biti prekriveno suzama, a disanje će joj postati nekontrolirano. Cihan. Sina su mi ranili i otkriće jecajući. Bože moj, možda neće preživjeti. Zajauka će Nare čuvši krikove, Elija će dotrčati u hodnik. Što se događa? I upitat će očajno zatekavši Sadakat na podu. Zašto je u ovakvom stanju? Sadaka će pokušati ustati, ali noge joj neće imati potrebnu snagu. Cihan i uspjeće jedva izgovoriti. Čuvši to ime, Elija će osjetiti kao da joj se svijet ruši. Vid će joj se zamutiti, a srce će joj se na nekoliko sekundi kao zaustaviti. Što se dogodilo Cihanu? Tko je to učinio? Upitat će Elija podižući glas. Moramo odmah u bolnicu. Uz Narinu pomoć Sadaka će uspjeti ustati. Svi će odmah napustiti vilu i uputiti se prema bolnici. Čim stignu u hitnu, zateknu Kaju kako stoji u hodniku sklopljenih ruku i krajnje napetog izraza lica. Kaja će viknuti je Sadakat trčeći prema majci. Gdje ti je brat? Što se dogodilo? Kaja će duboko udahnuti prije nego što odgovori. Cihan i Demir su se posvađali. Pokušao sam spriječiti da situacija postane gora, ali Demir je uzeo oružje i pucao. Elija će rukama prekriti lice, potpuno shrvana. Ne, to ne može biti istina i promrmljat će. Cihan je stigao pri svijesti, ali gubio je mnogo krvi, objasnit će Kaja. Liječnici su ga odmah odveli u hitnu. U tom trenutku u hodniku će se pojaviti liječnik. Sadaka će dotrčati do njega očiju punih suza. Doktore, molim vas, recite mi kako je moj sin. Liječnik će duboko udahnuti i zadržati ozbiljan izraz lica. Njegovo je stanje kritično. Metak je pogodio područje vrlo blizu srca. Pripremamo Cihana za hitnu operaciju. Operaciju i upitat će Nare stišćući ruke. Ali preživjet će, zar ne? Uspjet ćete ga spasiti. Elija, potpuno shrvana, pronaći će snagu da priđe bliže. Ako je metak pogodio područje blizu srca, mogao je uzrokovati teška i trajna oštećenja i primijetit će slabim glasom. Točno tako, gospođo Elija, potvrdit će liječnik. Biće to izrazito osjetljiv zahvat. Učiniti ćemo sve što je u našoj moći, ali moram biti iskren, rizik da Cihan ne preživi vrlo je visok. Liječnikovo će otkriće sve potpuno shrvati, ali Nare se neće moći usredotočiti samo na operaciju. Dok sada kad bude plakala, koračala amotamo hodnikom i ponavljala da se on mora izboriti, mlada će djevojka početi primjećivati nešto čudno u majčinu ponašanju. U nekim će trenucima sada kad djelovati doista očajno zbog sinova stanja, ali u drugima će gledati telefon, izlazi iz bolnice te Kaju, kao da se boji da bi se nešto moglo otkriti prije nego što se Cihan probudi. Ta nelagoda djelovat će drukčije od majčinskog straha i u Nare će probuditi sumnju koju je teško ignorirati.
Nare će se polako udaljiti od obitelji i doći do zabačenog kutka bolnice pokraj prozora, daleko od hitne. Prekrižit će ruke, duboko udahnuti i pokušati posložiti sve što je zapazila tijekom Kajina telefonskog poziva. Moja majka pati zbog Cihana, u to nema sumnje, ali postoji nešto drugo što me brine. Sada kad neprestano provjerava telefon, stalno gleda prema vratima i kao da želi kontrolirati svaku riječ koju izgovori Kaja. Možda zna više nego što želi priznati o Demiru, o toj svađi ili o nečemu što se dogodilo prije pucnjave. Ako ostanem ovdje samo čekajući, mogla bih izgubiti priliku da otkrijem istinu i reći će sama sebi. Djevojka će se prisjetiti kako je Sadakat ispustila telefon, koliko je brzo tražila detalje od Kaje i straha koji se pojavio u njezinim očima kad je sin izgovorio Demirovo ime. Nare će shvatiti da majka možda skriva dokumente, poruke ili neki telefonski poziv koji bi mogao objasniti zašto je Cihan otišao na sastanak s tim čovjekom. Cihan se nikada ne bi pojavio pred Demirom bez važnog razloga. Ako je moja majka izazvala taj susret ili je znala za rizik i šutjela, moram to otkriti prije nego što uništi svaki dokaz. Ne mogu čekati da Cihan izađe iz operacijske dvorane da bih počela postavljati pitanja, pomislit će ponovno gledajući prema hodniku. Nakon što donese odluku, Nare će ustati i prići Aliji, koja će stajati nepomično pokraj vrata, hitne pokušavajući osluhenuti svaki pokret liječnika. Elija će držati pogled prikovan za hodnik i istiskati ruke, kao da tim pokretom može obuzdati strah. Nare će joj oprezno prići, dodirnuti je za ruku i progovoriti tihim glasom kako je Sadakat ne bi čula. Elija, moram se na neko vrijeme vratiti kući. Ne želim da itko sada zna razlog, ali postoji nešto što moram provjeriti prije nego što bude prekasno. Elija će se odmah okrenuti, iznenađena i uznemirena tom odlukom. Lice će joj biti blijedo, a tjeskoba će njezinu glasu dati još veću odlučnost. Vratiti se kući baš sada. Nare, tvoj je brat u operacijskoj dvorani, riskira ogromno, a cijela obitelj mora ostati zajedno u ovom trenutku. Razumijem da si preplašena, ali Cihanu bi možda mogla zatrebati kad se probudi. Sadakat je već potpuno izvan kontrole. Kaja se okrivljava, a ja jedva uspijevam razmišljati. Zašto bi otišla baš sada i upitat će tražeći objašnjenje u pogledu mlade djevojke. Nare će uzeti Aliju za ruku i brzo pogledati prema Sadakat, uvjeravajući se da je majka još dovoljno daleko. Zato što nešto ne štima, Elija. Moja majka skriva strah koji se ne odnosi samo na operaciju. Promatrala sam svaku njezinu reakciju otkako je Kaja nazvala i sigurna sam da Sadakat zna nešto o tome što je odvelo Cihana do Demira. Možda u vili postoje dokazi, možda poruka ili dokument koji bi sve mogao objasniti. Ne mogu ovdje reći ništa više jer bi je svaka riječ mogla uzbuniti. Vjeruj mi, i nikome ne govori pravi razlog moga odlaska. Elija će nam štiti čelo, razapete između želje da spriječi Nare da ode i svijesti da bi ta sumnja mogla imati temelja. Govoriš mi da vjeruješ kako Sadakat može imati veze s onim što se dogodilo. Nare, ovo je vrlo ozbiljna stvar. Ako sama odeš u vilu i ona to otkrije, mogla bi se dovesti u opasnost. Tvoja je majka sposobna za sve kad osjeti da gubi kontrolu. Barem povedi Kaju sa sobom ili pričekaj da te netko može otpratiti, reći će Elija, zadržavajući tih glas i gledajući prema matrijarhini strani. Nare će odmahnuti glavom odbijajući tu ideju. Kaja mora ostati ovdje jer je on prisustvovao svađi, a liječnicima bi mogle zatrebati informacije o Cihanu. Osim toga, ako povedem nekoga sa sobom, Sadakat će to odmah primijetiti. Moram ući u kuću praveći se da sam se vratila samo po nešto i tražiti, a da ne izazovem sumnju. Kasnije ćeš sve razumjeti, Elija. Ako pronađem ono što zamišljam, možda ćemo uspjeti otkriti zašto je Cihan doveden pred Demira i tko je zapravo želio da ta svađa ovako završi. Elija će nekoliko trenutaka šutjeti proučavajući Narin odlučan izraz lica. Shvatit će da je ne može nagovoriti da odustane i zato će joj stisnuti ruku prije nego što je pusti. Onda, budi vrlo pažljiva. Nemoj se sama suočiti sa Sadakat. Ne diraj ništa što bi joj moglo dati do znanja da si bila tamo i odmah me nazovi ako nešto pronađeš. Već se bojim da ću izgubiti Cihana i ne bih podnijela da i tebe vidim u opasnosti. Kad se vratiš, prvo razgovaraj sa mnom i nikome drugom ništa ne govori, i zamolit će Elija, pokazujući da joj vjeruje unatoč zabrinutosti. Nare će kimnuti i diskretno napustiti bolnicu izbjegavajući prolazak pokraj majke.
Proći će bočnim hodnikom, sići stubama i izaći iz zgrade, a da ne privuče pozornost rodbine. Na putu prema vili pokušat će zamisliti gdje bi i Sadakat mogla sakriti kakav dokaz. Radna soba, spavača soba i mala prostorija u kojoj je matrijarhinja čuvala stare dokumente bit će prva mjesta na koja će pomisliti. Djevojka će se također sjetiti da je prethodne noći vidjela majku kako tihim glasom razgovara telefonom i odmah prekida poziv kad joj se Cihan približio. U međuvremenu će u bolnici vrijeme sporo prolaziti. Sadakat će nastaviti koračati amo-tamo, pitajući medicinske sestre kada će dobiti vijesti i žaleći se da joj nitko ne objašnjava što se događa u operacijskoj dvorani. U jednom će trenutku pogledati hodnik i primijetiti da Nare više nije tamo. Matrijarhinja će pogledati Kaju, zatim Aliju, a izraz lica odmah će joj postati sumnjičav. Gdje je Nare? Bila je ovdje prije nekoliko minuta. Zašto je moja kći nestala ne rekavši mi ništa baš dok njezin brat prolazi kroz operaciju, i upitat će Sadakat, malo podižući glas. Elija će se pokušati smiriti, sjećajući se na Rin molbe da ne otkrije pravi razlog. Prekrižit će ruke i odgovoriti jednostavno, trudeći se ne pokazati nervozu. Nare je rekla da se mora na neko vrijeme vratiti kući. Bila je jako uzrujana i možda je otišla po neku odjeću, dokument ili nešto što bi nam moglo zatrebati ako budemo prisiljeni ostati ovdje dulje. Nije htjela mnogo objašnjavati, samo je rekla da će se poslije vratiti, odgovorit će Elija pomno promatrajući matrijarhinju reakciju. Čim čuje da se Nare vratila u vilu, Sadakat će ostati nepomična, a boja će joj nestati s lica. Oči će joj se lagano raširiti i na nekoliko će trenutaka kao zaboraviti čak i Cihanovu operaciju. Matrijarhinja će pomisliti na zaključene ladice u svojoj sobi, na dokumente pohranjene u radnoj sobi i na stari telefon skriven u kutiji. Ako je Nare počela pretraživati bez nadzora, mogla bi pronaći poruke povezane s Demirom i otkriti da je Sadakat znala mnogo više nego što je ispričala o svađi. Sadakat će stisnuti torbicu uza sebe i krenuti prema izlazu pokušavajući sakriti vlastitu žurbu. Moram se vratiti kući. Nare nije u stanju biti sama, a nema smisla napustiti bolnicu bez objašnjenja. Kaja, možeš li ostati ovdje čekati vijesti? Ostani i ti, Elija. Čim pronađem kćeri i shvatim što se događa, odmah ću se vratiti, reći će govoreći prebrzo i izbjegavajući gledati druge izravno u oči. Kaja će joj prići sumnjičav zbog te nagle promjene. Mama. Cihan je u operacijskoj dvorani, a ti si malo prije rekla da nećeš ni zbog čega napustiti ovaj hodnik. Nare se zna brinuti o sebi. Zašto si toliko očajna da joj se pridružiš? I upitat će. Sadakat mu, međutim, neće dati uvjerljiv odgovor. Reći će samo da majka u ovakvom trenutku treba imati djecu blizu sebe i uputit će se prema dizalu, ignorirajući Kaine pokušaje da je nagovori da pričeka. Elija će Sadakat pratiti pogledom sve dok žena ne nestane na kraju hodnika. Žurba, blijedo lice i potpuna promjena u njezinu ponašanju potvrdit će da je Nerina sumnja imala temelja. Elija će se udaljiti nekoliko koraka od Kaje, doći do mirnijeg kutka i progovoriti sama sebi, pokušavajući shvatiti ozbiljnost te reakcije. Nare se jednostavno vratila kući, ali Sadakat je reagirala kao da je na rubu pronalaska dokaza koji bi je mogao uništiti. U vili se nešto skriva i vjerojatno ima veze s Demirom, Cihanom i tom svađom. Elija će uzeti mobitel i biti na rubu da nazove Nare, ali će oklijevati, zamišljajući da bi Sadakat mogla stići u vilu prije nego što djevojka završi pretragu. Poslaće joj tada kratku poruku upozoravajući je da je majka otkrila njezin odlazak i da se vraća kući. Nakon što odloži telefon, ponovno će pogledati vrata hitne, osjećajući se razapeta između želje da slijedi Nare i potrebe da ostane uz Cihana. Sadakat skriva nešto vrlo čudno, a njezin je strah to jasno pokazao. Sada Nare mora pronaći istinu prije nego što majka stigne i uništi sve što bi moglo objasniti zašto se Cihan bori za život, reći će Elija shvaćajući da je operacija samo dio mnogo opasnijeg plana. U međuvremenu će u vili Nare oprezno ući u Sadakatinu sobu. Pregledat će prostor sve dok ne pronađe sumnjivu bočicu. Pažljivo će promotriti predmeti i prepoznati ambalažu navodnog sedativa koji je Sadakat ponudila Cihanu neposredno prije nego što je izašao na sastanak s Demirom. Moja je majka ovo dala Cihanu govoreći da će mu pomoći da se smiri, ali možda je dodala nešto što je moglo promijeniti njegovo ponašanje. Ako je Cihan došao na sastanak zbunjen i izgubio kontrolu pred Demirom, onda je Sadakat možda pripremila cijelu situaciju. Reći će vraćajući bočicu u torbu. Znala je da bih se mogla vratiti.
Možda je ponijela dokumente prije odlaska u bolnicu, ali je zaboravila ovu bočicu jer je pala iza naslonjača. Ako je zaista tako, moja majka pokušava izbrisati vlastite tragove dok se Cihan bori za život i pomislit će Nare, osjećajući mješavinu straha, bijesa i razočaranja. Nedugo zatim Elija će stići u vilu tvrdeći da je iscrpljena od boravka u bolnici i da je treba nekoliko minuta odmora. Nare. Došla sam čim sam mogla. Rekla sam Kadži da mi treba tuš i preslačenje, ali ne mogu ostati dugo. Sada kad bi mogla stići svakog trenutka. Jesi li nešto pronašla? I upitat će Elija prilazeći bliže. Nare će zamoliti Aliju da sjedne pokraj nje i oprezno će izvaditi bočicu iz torbe. Ovo sam pronašla iza naslonjača u sobi svoje majke. Ista je to bočica koju je držala u ruci kad je rekla da će dati sedativ Cihanu prije nego što izađe. Spremnik je potpuno prazan, a Cihanu nije bilo dobro kad se sastao s Demirom. Bio je uznemiren, dezorijentiran i drukčiji nego inače. Vjerujem da mu je Sadaka dala da uzme taj sadržaj kako bi izgubio kontrolu i uputio ga izravno u svađu koja bi se mogla najgore završiti, objasnit će Nare pokazujući joj predmet. Elija će promotriti bočicu, ali će oklijevati pred tom optužbom. Iako je i sama sumnjala u Sadakat, taj se zaključak činio preozbiljnim da bi ga prihvatila bez analize. Nare, ovo bi mogla biti samo ideja koju je izazvao strah. Prazna bočica u njezinoj sobi ne dokazuje da je Sadakat izmijenila Cihanovo ponašanje. Moramo je predati bolnici, reći će Elija pokušavajući postupiti oprezno. Nare će se osjetiti uvrijeđeno, ali neće odustati. Možeš misliti da je to samo moja mašta, Elija, ali ja poznajem svoju majku. Sadakat uvijek pruža zaštitu nakon što stvori opasnost. Ona je gurnula Cihana iz vile. Znala je da će se sastati s Demirom i uhvatila ju je panika kad je otkrila da sam se vratila kući. Da je ova bočica nevina, ne bi napustila sina tijekom operacije da spriječi moju potragu. Ne kažem to samo iz bijesa. Svaka njezina reakcija dokazuje da postoji nešto skriveno. Elija će shvatiti da je Nare uvjerena i s više će opreza uzeti bočicu, izbjegavajući je izravno dodirivati. Onda ćemo sve učiniti kako treba. Odnijećemo predmet na analizu, tražit ćemo da usporede sadržaj s onim što je pronađeno u Cihanovu organizmu i nećemo reći ništa Sadakat dok ne dobijemo potvrdu. Ako je zaista ona uzrokovala sve ovo, pokušat će uništiti dokaz istog trena kad otkrije da si ga pronašla. Odgovorit će Elija vraćajući bočicu djevojci i tražeći od nje da je nikad ne ispušta iz vida. Nekoliko sati poslije Alin će telefon zazvoniti. Kaja će je obavijestiti da se Cihanovo stanje pogoršalo i da traži da razgovara s Nare prije nego što izgubi posljednje snage. Dvije će žene ponovno otrčati u bolnicu noseći sa sobom skrivenu bočicu. Tijekom vožnje Nare će ostati šutljiva, pitajući se zašto ju je brat baš nju pozvao. Elija će je pokušati smiriti, ali će i sama osjetiti da je Ciha možda shvatio nešto važno prije gubitka svijesti. Po dolasku Nare će ući u sobu i zateći brata krajnje iznemoglog, ubrzanog disanja, okruženog aparaturom. Uzet će ga za ruku i pokušati sakriti očaj. Ovdje sam, Cihane. Biće ti bolje i onda ćemo razgovarati o svemu što se dogodilo. Nemoj sada pokušavati govoriti jer moraš čuvati snagu. Pronašla sam nešto u sobi naše majke, ali sve ćemo riješiti kad se oporaviš, reći će pokušavajući se osmjehnuti unatoč suzama. Cihan će stisnuti njezine prste i potruditi se održati oči otvorenima. Nare, moraš me poslušati jer možda ovo neću moći ponoviti. Prije susreta s Demirom naša mi je majka nešto dala govoreći da mi treba smirenje. Ubrzo nakon toga moj je postao zbunjen, tijelo teško i jedva sam uspjevao kontrolirati svoje reakcije. Tijekom svađe Demir je otkrio da je Sadakat znala da će on biti na tom mjestu i da je sve namjestila kako bismo se sukobili. Naša je majka najgori antagonist u ovoj priči jer koristi ljubav vlastite djece da ih okrene jedno protiv drugoga. Nare će zaplakati i pokazati mu bočicu pronađenu u sobi. Cihan će odmah prepoznati ambalažu i potvrditi da mu je Sadaka dala taj sadržaj neposredno prije sastanka. Upravo to. Stavila mi je bočicu u ruku i inzistirala da popijem sve prije nego što izađem. Jesi li pronašla dokaz, Nare? Ne dopusti joj da ovaj predmet učini da nestane i ne dopusti da moje priznanje pretvori u bunilo. Zaštiti Aliju, zaštiti se i ne dopusti našoj majci da iskoristi moj odlazak da nastavi kontrolirati sve vas. Mora odgovarati za ono što je učinila i zamolit će je.
Nare će još jače stisnuti bratovu ruku i preklinjati ga da nastavi se boriti. Ti nećeš otići, Cihane. Pronašla sam dokaz. Elija je ovdje i mi ćemo prisiliti Sadakat da odgovara za sve, ali ti moraš ostati kako bi ovu priču ispričao svojim glasom. Ne možeš me ostaviti da se sama nosim sa svime ovim, i reći će, dok će Cihan pokušavati zadržati oči otvorenima i gledati sestru kao da želi zauvijek sačuvati sjećanje na njezino lice. Nekoliko trenutaka poslije Cihan će izgubiti posljednje snage i preminuti pred Nare. Ona će ostati paralizirana, nesposobna prihvatiti ono što se upravo dogodilo. Ući će u sobu čuvši aparate i sve shvatiti gledajući izraz djevojčina lica. Nare će zagrliti brata na nekoliko sekundi plačući, jedva uspijevajući disati, sve dok joj Elija ne priđe i ne uhvati je za ramena, pokušavajući je odmaknuti kako bi medicinski tim mogao intervenirati. Shrvana boli, Nare će izaći u hodnik stišćući bočicu i objavit će pred Kajom, Alijom, Sadakat i svima prisutnima. Cihan je otkrio istinu prije nego što je otišao. Sadakat je izazvala ovu tragediju, izmijenivši njegovo stanje i poslavši ga na sastanak s Demirom. Pronašla sam ovu bočicu skrivenu u njezinoj sobi, a Cihan je točno prepoznao ono što mu je dano prije sastanka. Imam dokaz i posjedujem posljednje bratovo priznanje. Kunem se pred svima vama da će Sadakat dobiti osvetu koju zaslužuje. Ovaj put je čak ni prezime Albora neće moći zaštititi. A sada, prijatelji, mislite li da je Nare bila prava genijalka? Koji će biti njezin sljedeći potez u borbi protiv zlikovke? Napišite svoje odgovore u komentarima. Na vašem se ekranu upravo pojavljuje još jedan zanimljiv video iz serije. Kliknite na njega da ga pogledate i pretplatite se na kanal kako biste primali sve sljedeće videe objavljene o ovoj seriji.